Aktivizam mreže mladih postavlja neke temelje o našem odnosu prema svijetu. Pomenuti odnosi nas motiviraju da naše znanje i naše sposobnosti prenesemo na naše društvo. Danas će čas biti matematike, ja ću vam predavati matematiku. Današnja tema će biti brojevni izrazi. Koliko ste upoznati sa tim? Pa, dobro. Evo, ja ću početi s jednom veoma lahkim zadatkom. Ove instrukcije su nam važne za odabir srednje škole i dobar prosjek u školi. Meni pomažu da imam dobar prosjek u školi. Kakav ti je prosjek? 5,0. Duh volonterizma je nešto što baštinimo samog osnivanja mreže mladih. Naš cilj kao starijih mentora i starijih članova mreže mladih je da naša znanja i iskustva prenesemo na naše osnovce kako bi ne samo upisao u srednju školu, nego izabrao što kvalitetniju profesiju za nastavak svog života. Danas ćemo malo da govorimo o važnosti i vrednotama bosanskog jezika. Naš jezik je dosta bogat, iako njega mnogi osporavaju. Jedan je od rijetkih jezika koji je bio pisan na čak 5 pisama. Da li slučajno znate koja su ta pisma na kojima je bosanski jezik u historiji bio pisan? Izvoli. Glagoljica, ćirilica, jarebica, latinca i bosančica. Tako je. Grupa mladih ljudi, aktivista mreže mladih Vogošća daje besplatne instrukcije. Ovo radimo sa namjerom da onoliko koliko možemo olakšamo mladim njihov obrazovni put i doprinesemo njihovom uspjehu. Zaista je veliko priznanje čuti kako ste doprinijeli nečijoj boljoj ocjeni, boljem prosjeku, a ako Bog da i uspješnijem dolasku do diplome. Meni su ova predavanja važna kako bi dobila dobar prosjek ocjena, kako bi upisala dobru srednju školu. I koju ćeš ti srednju upisati? Planirala sam medres. Današnja naša tema jeste mjesec Ramazan. A znate li šta je mjesec Ramazan? Da li zna neko od vas? Izvoli. To je mjesec posta. Dobro. Mnoštvo je izazova koje donosi smjena generacija, a jedna od ovih prednosti je upravo ovakav vid našeg mentorstva mladim ljudima, da im pomognemo u stasavanju i u njihovom putu ka obrazovanim i akademskim građanima. Ova predavanja su nam jako važna za školu, za maturu i odabir srednje škole. Jesi li ti odabrala neku srednju školu? Koju? Biću doktorica.